Pjesnici su čuđenje u svijetu, to je prirodno. Pa dobro, dragi naš Šimić, to je naivan stih. A zato je lijep. Naivan. Naivnost nekad zna biti lijep. Da. Ne površnost. Nisu. Pjesnici su sprdanje u svijetu. To bi bilo i lijepo i tačno. Mora li čovjek u svojoj duši, a sad gađam na vašu pjesničku dušu, mora li čovjek u svojoj duši uzgajati dijete da bi bio pjesnik? Mora li idealizirati stvari? To nije u njegovoj moći. Vidi kao da ste mi gledali u rukopise. Uopće niko živ ne zna, niti je mogao vidjeti. Imam u rukopisima nezavršenu pjesmu. Ja hoću li sjetiti, jer potpuno govori o tome. I jeste da je posvuda po duši popadalo staračko inje, ali unutra nekako ima nešto sasvim djetinje. Dakle, popadalo je po duši staračko inje, ali unutra ima nešto krupno, a sasvim djetinje. Dakle, ne upravlja osoba time. To trajno postojanje djetinjega bića u nama nije stvar naše volje ni u kom pogledu. Možda bi za kraj emisije bilo najbolje da jednu pjesmu po vlastitom izboru. Pa, kazat ću veoma kratku pjesmicu, ali mi dozvolite da kažem o njoj važnu stvar. Kad su do nje strani ljudi došli u ratu, dakle 92. novinari koji dolaze, svi su bili sigurni da je ona nastala tih dana u ratu. A ona je napisana 85. godine i ja sam imao njen prevod na italijanski iz 86. 7. Pjesma koju sam sanjao na makedonskom jeziku, kojeg ne znam, pa onda zvao prijateljicu u Skoplje da mi kaže šta da radim. Ona kaže zapiši kako bilo, nije važno. I to što je nastalo je jednostavno mora, dakle noćna mora. Šta to radiš, sine? Sanjam, majko, kako pjevam, a ti me pitaš u mome snu, šta to činiš, sinko? O čemu u snu pjevaš, sine? Pjeva, majko, kako sam imao kuću, a sad nemam kuće. O tome pjevam, majko. Kako sam, majko, imao glas i jezik svoj imao, a sad ni glasa, ni jezika nemam. Glasom koga nemam, u jeziku koga nemam, o kući koju nemam, ja pjevam pjesmu, majko. Hvala vam lijepa. Hvala vam, Aco. Puno vam hvala.